Ohrabrujuće vijesti za sve dijabetičare sa područja Brčkog. Skupocjene senzore za mjerenje i praćenje nivoa glukoze u krvi od ovog mjeseca finansira Fond zdravstvenog osiguranja Brčko. Senzori za bezbolno mjerenje glukoze olakšat će život svim dijabetičarima sa prostora Brčko distrikta. Posebna karakteristika ovih uređaja je da imaju alarme koji automatski prepoznaju pad, odnosno rast glukoze i upozoravaju korisnike. Najviše je riječ o senzorima za kontinuirano i možemo s jedne strane reći bezbolno mjerenje šećera, gdje omogućava 24-časovno praćenje nivoa glukoze, gdje osoba će konstantno moći vidjeti kako mu se šećer kretao, za razliku do sada gdje smo mogli direktnim mjerenjem u prste, odnosno našim samim malim kapilarima, da odredimo trenutnu vrijednost glikemije, da vidimo kako je trenutno samo naše stanje, tako da ne možemo vidjeti što je bilo od mjerenja do mjerenja. Finansiranje nabavke ići će preko Fonda zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta, a predviđeno je za osigurane korisnike oboljele od dijabetesa tip 1. Iz udruženja dijabetičara uputili su zahvalnost predstavnicima zakonodavne i izvršne vlasti koji su podržali realizaciju ovog projekta. Ukupno je odvojeno 300.000 maraka kako bi se mogla obuhvatiti kategorija dijabetes tipa 1 bez obzira na starosnu dob, što smo tražili, jer dijabetes ne prestaje ni sa 18 ni sa 19 godina, nego to traje do kraja života. Jedan senzor košta 3000 maraka, dodaje Vuković i naglašava da će Fond zdravstvenog osiguranja izvršiti refundaciju troškova nabavke za one pacijente koji su već nabavili ovaj uređaj. Iako nema preciznih podataka, procjenjuje se da je na području distrikta trenutno oko 100 osoba sa oboljenjem od dijabetesa, dok ih je u BiH oko 370.000.